To mogu nastaviti dalje. Vjernik klanja, ali on i radnik vjernik, radnik. Ne možeš ti ići u firmu i izvlačit se, a uzeti halal platu. Jel to vjera? Ne, to nije vjera. Meni kažu, kako si ti smio reći? Sad ću opet reći. Vjernik klanja, ali on i poslodavac vjernik. Može on držat radnika, ne plaćat mu penzijono i socijalno i zdravstveno, a upravo u safu. Upravo daje za džamiju pare. Ja kajem, nemoj davat za džamiju ti tuđe pare. Ti svoje dati za džamiju, moj tuđe. Ti radniku to dati, pa neki on dadne 10 maraka i 10. Mašala, to nisu tvoje pare. Dakle, mi trebamo vjeru. Zašto ljudi iz Bosne idu na zapad? Ljudi, ovdje niko nije gladan. Ovdje fali pravda. Ovdje je problem što jedni mogu, a jedni ne mogu. Jedni mogu proći na crveno, a drugi ne mogu, jel tako? Jedni mogu doći do doktora, drugi ne mogu. Jedni mogu doći do zaposlenja, drugi, a ovi bolji što ne mogu. Bolje ima ocjene, sve bolje. I onda ljudi idu u društvo u koje svi ili mogu, ili niko ne može. Kojima je zakon svima isti. I mi se trebamo zapisati.